Iako je pandemija koronavirusa negativno uticala na mnoge privredne grane, ali i kupovnu moć građana, tržište nekretnina u Bosni i Hercegovini nije se značajno promijenilo. Osim rasta cijena nekretnina, porasla je potražnja za njima. Primjera radi za uglavnom jednosobnim stanovima traga BH dijaspora za kratak boravak prilikom posjeta domovini. Pored toga, u kriznim vremenima tradicionalno se ulaže u nešto vrijedno, a to su nekretnine. Porast cijena stanova vezuje se i za rast cijena građevinskog materijala od 60 do čak 100%. Tako da su između ostalog i novogradnji bili prisiljeni da povećaju cijene, mada su te cijene dostigle i neke rekordne vrijednosti, pa po 3750 po kvadratu imamo stanove u Tuzli da se prodaju. To je neminovno dovelo i do skoka cijena starogradnje, što idući ovim tempom će biti još prisutno. Tržište ima svoja pravila, pa se fokus kupaca zbog visokih cijena nekretnina u našoj zemlji prebacio na tržište Turske, gdje su cijene stanova daleko prihvatljivije. Radim sa agencijom koja radi sa kompletnom Turskom, ali među najpopularnijim stanovima su u Alanji, tako Antaliji. Sve zavisi od toga kako kome odgovara, koje veličine grada, da je sezona čitavu godinu. Da je sezona samo onih nekoliko mjeseci dok traje, to manja mjesta veća. Evidentno je povećanje interesa domaćih kupaca pretežno za stanove na Antalijskoj rivijeri. Otprilike tu su onako prosječno oko 1000 eura po kvadratu. Zavisi naravno i gdje, ima ih puno više. Ali teško je za čitavu Tursku govoriti prosjek. Znate, to je veliko područje i sve to je, mogu vam reći, za primjer Lanju gdje sam bio, pa sam neke stanove primijetio. Na ove još nisam uspio da obratim fokus kako su ostalim dijelovima grada, ostalim dijelovima zemlje, ali i one se kreću otprilike na tom nivou. Sad zavisi koliko su atraktivne lokacije. Interes za kuće nije izražen osim za ruševne građevine čijom kupovinom novi vlasnik dobija plac, dozvole i potrebne priključke. Kada su u pitanju vikendice, naš sagovornik ističe da je potražnja za njima na području Tuzlanskog kantona, odnosno grada Tuzla, porasla tek za 10%.